Koje su stvari učinile Isusa ljutim nekad te ljute li ga i danas? Ako imate problema s njima, trebali biste ih izbjegavati i iskorijeniti iz vašeg života. Biblija kaže, srdite se, ali ne griješite. I tijekom svoga života Isus je izrazio pravedno osuđivanje u ključnim trenucima da bi nas podučio svojim vječnim poukama. Ovo je 6 problema srca koji su uzrokovali Isusovu ljutnju. Licemjerje. Isus je bio strog prema onima koji su se izvana pretvarali pobožnima, a čija su srca bila daleko od Boga. Obraćajući se gomili rekao je, kako možeš reći bratu svojemu, daj da izvadim trun iz oka tvojega, a eto brvno u oku tvojemu. Licemjere, izvadi najprije brvno iz oka svojega, tada ćeš vidjeti kako da izvadiš trun iz oka brata svojega. Prije nego optužimo druge ljude, prvo trebamo pogledati sebe, a tek onda s milošću Božjom pristupiti drugima. Pohlepa. Ništa nije očigledniji dokaz Isusove srdžbe nego kada je istjerao trgovce. Korištenje crkve kao sredstvo ekonomske aktivnosti, a ne za duhovnu dobrobit, ukazuje na pokvareno srce koje štuje novac. Isus je prozreo kroz njihova srca i uvidio da nisu u hramu kako bi susreli Boga, nego kako bi zaradili od onih koji dolaze ponuditi žrtvu Bogu. Mlakost. Isusova je želja da ljudi duboko žive svoju duhovnost i da ne budu neodlučni. Znam tvoja djela da nisi ni studen ni vruć. Oda si studen ili vruć, ali jer si mlak i nisi ni studen ni vruć, izbljuvat ću te iz usta svojih. Isus želi da u svojoj duhovnosti uvijek napredujemo prema životu u Bogu. Osrednja vjera obeshrabruje jer demonstrira vjernika koji nema volje i odlučnosti da bi se posvetio duhovnosti i postaje ustajala voda. Tvrdoća srca. U Markovom evanđelju 3:5 stoji, ožalošćen zbog tvrdoće njihova srca, pogleda srdito na njih unaokolo i reče čovjeku, pruži ruku svoju. On je pruži i ruka je njegova bila opet zdrava. Umjesto da govore o čudesnom božanskom ozdravljenju, prolaznici su optužili Isusa što je činio dobra djela subotom. Njihova odanost zakonu onemogućila im je da imaju ispravna srca pred Bogom. Nadmoć. Pismoznanci i farizeji su bili u posebno lošim odnosima s Isusom tijekom njegovog poslanja jer su ljudima postavljali duhovne zahtjeve koje ni oni sami nisu mogli ispuniti. Oni vežu bremena teška i nesnosna i meću ih ljudima na pleća, a sami neće da ih prihvate prstom svojim. Srce koje ima očekivanja na drugima koja nisu od Boga promiču učenja koja potiču od ljudi, a ne svetu riječ Božju. Duhovni ponos. Isus je zahtijevao da ljudi prinesu svoje molitve, post i darove Bogu u tajnosti. Upozoravao ih je da ne budu poput onih koji to rade samo kako bi ih vidjeli i hvalili drugi. Uobraženost spriječava protok Božje moći kroz vaš život jer ono umanjuje vašu sposobnost da budete ponizni te se predate Božjoj moći.